kako ste danas? Ja sam odlično. Dok nastavljam suradnju sa električarima za Viklet kalup. Iz Kine sam dobio poklon, nagrubo prevedeno proizvođač etiketa. Duži vremenski period dopisujem se preko Twittera sa jednom gospođu koja je iz Kine, inače izrazila želju da mi pomogne znači, u stvorenju nekih mojih zamisli i ideja. Radi se o štampaču D11 minibot koji je mal, prenosiv i povezuje se Bluetoothom sa najvećom razdaljom od 10 metara, efektivno, koji je termalno nanosiv i boja mi, bolje rečeno, nije potrebna. A da bi se bolje organizovao, i to, znači, određene moje, kako zove da bi mogao označiti, bolje rečeno, hladice, štage, držim neku sviću, određenu dizne i tako dalje. Hvala im na tome, a uskoro ćete primjenu vidjeti, a samo da vas poznam kakav je to. Radi se, znači, o D11, ne znam ako vidite. Otvorimo. To je to. Otvara se. Super, vidjet ćete uskoro vidjeti. Znači, njegova primjena je sljedeća. Telefon uparimo sa printerom preko Bluetootha, damo mu komandu, automatski znači prepoznaje koji je promjer trake i kakva je vrsta, bolje rečeno kako treba da štampa. Sad trenutno ja primjenjujem znači na prstenove za golubove, znači označavajući prstenove za golubove. Ovo sam radio jedno primjera, kasnije ću vam pokazati, a sad trenutno mi treba znači u toku noći kad treba da izađem, ugašeno je svjetlo i ne mogu da vidim od mraka gdje se nalazi prekidač. Tako će mi dobro doći znači da označim prekidač gdje se nalazi. Normalno, pošto je fluorescentni, sjat ću u mraku i vidjet ću gdje se nalazi tačno gdje bi lakše mogu pronaći. Znači odabiremo traku. Dobro, ovo malo daje instrukcije. I sad pišemo šta nam treba, znači svjetlo. Odabrali smo znači veličinu, stavljamo gdje će nam štampat, potvrđujemo, sad mijenjamo znači font, ovo ćemo staviti ovako, spacing, razvučenost, opet malo korigujemo, to je bilo to. Znači, treba nam 5 komada, stavit ćemo 6. I evo ištampano. Sad mi je potrebno, znači obustavljamo, sad mi je potrebno, znači moje ime i prezime za oznaku na ormaru radnom.
Dobro, sad mijenjamo. Ajde vidimo kako će ovo ispasti. Odlično. To je to. Znači primjena D11 printer štapača, termalno, bolje rečeno. Ovo su trenutno fluorescentne etikete, sjaju u noć, što je idealno recimo za ove ukrasne prstenove. Sad ću vam pokazati. Znači broj telefona, ime, prezime, može se staviti šta hoće, kako ko hoće, kako ko želi. Prstenova ima 6 vrsta, znači po 250 komada, to je ljubčasta, srebrna, crvena, crna, zlatna, zelena i metalik plava. Ovo će biti dobro. I evo nas, znači, evo, zakačio sam. Otporno je, znači, na brisanje vodu, na spoljašnju temperaturu. To je tu. Vanjsku promjenu, znači i kiša, otporno na vodu, temperature, UV zračenja i tako.